In the catch the eye procedure, the first one I give the floor to is Mr. Andrei Plenković. 1 minute, please. Thank you very much, Madam Vice President. Podržavam izvješća koja su podnijeli predstavnik vijeća I povjerenica, te pozdravljam nastavak suradnje u sklopu UN-ove klimatske konferencije koju u New Yorku sazvao glavni tajnik UN-a Ban Ki-moon kako bi se osiguralo postizanje konačnog dogovora o smanjenju emisija stakleničkih plinova u Parizu sljedeće godine. Pitanje klimatskih promjena je globalno pitanje gdje je EU lider ne samo u dostizanju standarda smanjenja emisija, već I razvoja inovativnih zelenih tehnologija koje bi trebale omogućiti tranziciju prema niskougljičnom gospodarstvu. Evidentno je da radimo na ostvarenju ciljeva do 2020. Hrvatska je dobar primjer koja je ciljeve Kyoto protokola premašila već, a donošenjem strategije niskougljičnog razvoja do 2050. Osigurala je nastavak iste politike. Smatram da naša potpora zemljama koje su u razvoju od 4,5 milijarde eura do 2007. do 2013. bila vrlo bitna. U prošlom sazivu smo započeli izradu okvira za klimatsku energetsku politiku EU do 2030. I smatram da je bitno da ga uskoro dovršimo. Očekujem da poruke na klimatskoj konferenciji u New Yorku budu kvalitetan temelj za postizanje konačnog međunarodnog dogovora. Hvala lijepa. Thank you. There's a blue card for you, Mr. Plenković. Do you accept it? By Mr. Pedicini? Do you accept it? A blue card to you. Yes, Mr. Pedicini. Go ahead. 30 seconds for the question. Veramente un secondo.